A sad nakratko odlazimo u prošlost. Točnije negdje u 14. stoljeće kad je nastala naša iduća turistička atrakcija. Riječ je o kamenim spomenicima koji su prije nekoliko godina uvršteni na UNESCO popis svjetske kulturne baštine. A u idućim minutama doznaćete i zašto. Ako ste slučajno ovaj sat povijesti prospavali, priču vraćamo na sam početak u kojem se ujedno i krije tajna turističke važnosti ove lokacije. Stećci su srednjovjekovni nadgrobni spomenici koji nastaju negdje od 13. i 14. i traju sve do 15. i početka 16. stoljeća, a razvijaju se na jednom širokom prostoru od unutrašnjosti ovih južnih dijelova Hrvatske, preko gotovo čitave Bosne i Hercegovine, sve tamo do zapadne Srbije i Crne Gore. Znači oni su značajni samo za ovo naše područje Europe ili ih ima i drugdje? Ne, po tome jesu jako specifični, po tome su oni stvarno jedan originalni dio zapravo europske srednjovjekovne baštine, jer ih nigdje drugdje osim u ovim krajevima koje smo nabrojali nema. Kako oko Stećaka postoje različita vjerovanja, najčešće vezana za to nediranje grobova i nadgrobnih spomenika, a onda tako, postoje razne priče da se ljudi koji se tako puno diraju iz Stećke dobro ne provedu. Sad, je li to bila neka poruka već tada, vidit ćemo. A postoji li neki razlog zašto su baš ovdje? Cesta je veliki razlog. Znači, oni nastaju kao nadgrobni spomenici uz ceste. To je još neka tradicija, ne srednjovjekovna, nego zapravo i antička, rimska, grčka. Prateći Stećke i njihove priče, dolazimo na našu iduću lokaciju koja je za ljubitelje povijesti pravo malo čudo. Stećke smo upoznali. Kako je ovo posebno mjesto i što se tu nalazi? Sad se nalazimo na Crkvinama i dalje smo u Cisti Velikoj kod Imotskog, a Crkvine su zapravo jedno, a možda i jedan od najvažnijih arheoloških lokaliteta u unutrašnjosti Dalmacije. Imamo sačuvane te slojeve arhitekture, nekog života koje ako zanemarimo da je već u prapovijesti, su se tu sakupljali ljudi negdje od 2. 3. stoljeća, znači u vrijeme antike, rimske. Tu počinje život i traje sve negdje do 10. stoljeća. Uvjeti za turistički uspjeh su stvoreni, pa će ova lokacija, kažu nam u Imotskom, zahvaljujući povijesnom značaju, brojnim sretnim okolnostima i novim idejama, ovome mjestu uskoro postati zaštitni znak.